Osnovna škola funkcionira isto zahvaljujući nekim ljudima koji su zamolili da se ne ugasi. Inače, sad ne znam koliko će biti, da li ima upisa uopće iduće godine. Škola je svedena na 7 đaka. Ne znam. Koliko razreda? 4. Trećeg razreda ove godine nismo ni imali. Bio je prvi, drugi i četvrti. Da li će iduće godine biti upisa ili neće, a ova djeca iz četvrtog već odlaze dvoje. Hoće nam dozvoliti da bude 5 đaka. A šta je sa đacima bošnjačke nacionalnosti? Nema i ovdje, oni su u Vučkovcima. Ima iz Serika. Jedan bošnjačke i jedan romske nacionalnosti. A ovi neće još raditi? Ne. Iz Serika ovi bošnjaci ostali idu u Dubrave, idu u Bijelu. A ovdje... A koliko ima u selu tih bošnjačke djece? Pa možda ima 4-5, ali idu u Vučkovce. Pa što ne pokušat nešto vratiti na to? Pa ne, išli su oni kod nas, pa roditelji odveli, ja. A po istom planu programu se odvija nastava i ovdje i u Vučkovcima. To je, ovo je samo područna škola, a osnovna škola je Srnica.